i imamo potpuno samostalnost u donošenju odluka i u svom radu. Na predmetnoj utakmici, dakle, snimke koje su se pojavile u javnom prostoru, moram naglasiti da su od strane sudaca, odnosno sudačkih timova, u potpunosti točne i odluke koje su suci donijeli su točne i nijednom odlukom nije oštećen Hajduk. Ponovit ću još jedan put, jer mislim da je to najvažnije kad pričamo o nogometu i kad pričamo o sportu. Dakle, sve odluke koje su suci i sudački timovi na terenu za igru, na predmetnoj utakmici donijeli, su bile točne i nije oštećen nogometni klub Hajduk, hrvatski nogometni klub Hajduk. Predlažem da odmah idemo na meritum stvari, dakle da krenemo sa snimkama. Prije svega, evo sada ćemo usporediti jednu snimku, odnosno jednu cenzuriranu snimku sa integralnom verzijom. Dakle, ono što je uistinu bilo u ovoj sobi, vrlo jednostavno ćemo objasniti. Ja ću samo zamoliti kolegu Cvijanovića kad kažem da zaustavi, vrati i ponovi, jer neke stvari želim akcentirati kako bi hrvatskoj javnosti prikazali ono što je uistinu najvažnije ovdje, a to je da je pristup sudaca na toj utakmici bio onakav kakav mora biti, to je da se donosi i želja da se donosi točna i ispravna odluka i da mi svojim radom ne utječemo ni na što što je na utakmici važno.